Narodni heroji Jugoslavije. Više 1300 danas gotovo zaboravljenih junaka i mučenika jedne nestale zemlje. Svojedobno smatrani osobama čiji su trud i krv utkani u temelje socijalističke Jugoslavije, danas su uglavnom opstali tek u sjećanju obitelji, sporadičnih povijesnih entuzijasta i sve rjeđih generacija čiji su škole i poduzeća nekad nosila njihova imena. Nekima su od njih životi tijekom rata bili tragično prekinuti, dok su drugi doživjeli duboku starost. Neki su u kasnijem životu postigli zavidne karijere, dok su drugi živjeli povučeno, a treći pak pali u nemilost novog režima. Bilo ih je mladih, starih, muškaraca, žena, svih nacionalnosti Jugoslavije, pa i šire. U ovoj ćemo seriji kratkih videa, koje planiramo raditi između regularnih dužih epizoda, ukratko proći biografije značajnih narodnih heroja i heroina iz svih bivših republika Jugoslavije. Kroz njihove ćemo biografije pokušati objasniti i širi kontekst njihove borbe i stradanja, što može poslužiti kao okvir za buduće, detaljnije videe o primjerice Drugom svjetskom ratu u pojedinim dijelovima Jugoslavije. Seriju ćemo započeti s dvama mučenicama sa zagrebačkih ulica, sestrama Rajkom i Zdenkom Baković, a što se tiče kasnijeg redoslijeda, oko toga ćemo se konzultirati i s vama, našom zajednicom. Nadamo se da će vam se serijal svidjeti i vidimo se uskoro.